Sve je bliže izgradnja marine u Portobarošu. Mijenja se prostorni i generalni urbanistički plan grada. Sve kako bi se definirao opseg, kapacitet i uvjeti izgradnje luke nautičkog turizma u centru grada, te kako bi se mogao raspisati natječaj za koncesionara. Ono što je bitno, to je da se dakle, na području luke nautičkog turizma mogu i trebaju rekonstruirati postojeća lučka skladišta za sve one sadržaje luke, a isto tako se omogućuje ovim planom i određene izgradnje tamo gdje danas nema, prvenstveno na Ružićevom gatu i isto tako duž zida, obalnog zida Sušačkog lukobrana. Radi se o površini oko 10 hektara, 3 na kopnu i 7 hektara akvatorija. Kapacitet luke bit će oko 350 plovila. Marina u centru grada, pogotovo ovakva koja je osposobljena i koja ima mogućnosti primat velike brodove, znači jako puno. Dakle, to je prije svega jedna dodatna promocija Rijeke kao turističke destinacije, ali i mogućnost dolaska onih gostiju koji imaju velike jahte, sa mogućnošću da te jahte i prezime u Rijeci. Javna rasprava o urbanističkom planu traje do kraja kolovoza. Usvojen bi trebao biti u rujnu, pa se tada očekuje i raspisivanje natječaja za davanje prostora Portobaroša u koncesiju kao marinu. AC je dao do znanja da je zainteresiran, vjerujem da će biti još interesenata. Šire se i pješačke zone u centru grada. Trg Riječke rezolucije kao i trg 128. brigade brišu se s popisa javnih parkirališta. Iz jednostavnog razloga što se prostor tih predmetnih trgova u dogledno vrijeme misle pretvoriti u pješačku zonu, odnosno ukinuti promet motornih vozila. Krajem kolovoza počinje prva faza uređenja tih trgova, a svi korisnici parkinga dobit će mogućnost parkiranja na drugim parkiralištima, poručio je gradonačelnik Obersnel. Donesena je i odluka o visini iznosa poklon bona za nabavu školskih knjiga za učenike osnovne škole. Što se tiče kategorije najugroženijih, odnosno po socijalnom uvjetu, ali samo zajamčene minimalne naknade, od prvog do četvrtog iznose 375 kuna, do osmog razreda iznose 750 kuna. Za one koji ulaze u ostale kategorije, socijalne kriterije, doplatak za pomoć i njegu u kući, osobna invalidnina i kriterij prihoda, za samohrane roditelje i udomitelje, bon iznosi 250 kuna za niže i 500 kuna za više razrede.